napoleon bonaparte francuski vojskovođa državnik i car sve je dostižno nemoguće postoji samo kod luđaka kad vaš neprijatelj čini ozbiljnu pogrešku nemojte biti nepristojni i ometati ga hrabrost se ne može hiniti to je vrlina koja ne podlježe licemjerju. Ništa nije teže, stoga ni vrednije od sposobnosti odlučivanja. Tko nikada nije bio u opasnosti, ne može znati svoju hrabrost. Smrt je san bez snova. Pobjeda pripada najupornijima. Uvijek budite ljubazni prema ljudima kada se uspinjete, jer ćete ih sresti kada budete padali.